Župan Primorsko-goranske županije Zlatko Komadina i rektor Riječkog sveučilišta Pero Lučin održali su danas prvi sastanak na kojem su razgovarali o razvoju znanosti i visokog obrazovanja u županiji u kontekstu pripreme županijske razvojne strategije do 2020. godine. U Opatiji je danas predstavljen program svečanosti, koncerata i sportskih događanja povodom Dana grada 25. srpnja. Program započinje već ovog petka, a središnji događaj ove godine zasigurno će biti otvaranje sportske dvorane Marino Cvetković u nedjelju. Predstavnici koncesionara Istarskog ipsilona Bina Istre uručili su danas svoju najznačajniju godišnju donaciju pulskom Down sindrom centru, a riječ je o novom putničkom kombi vozilu vrijednom 250.000 kuna. U Raklju je održana još jedna gastromanifestacija. Peti rakljanski lonac okupio je brojne ljubitelje maneštre i kapuza. Župan Komadina i rektor Riječkog sveučilišta danas su najavili velike planove za budućnost. Da se vaša vizija razvoja koju smo zajednički i kreirali, rekao bih, imali podršku u nama, a to je da to bude otvoreno europsko međunarodno sveučilište, da ovo bude centar u kojem će dolaziti iz ovog dijela Europe mladi ljudi obrazovati se u raznim svojim zvanjima i naravno jedan centar razmjene, da kažem, i znanja i tehnologija sa drugima u bližem, pa i ne tako bliže, rekao bih, u širem okruženju. Zajedno će raditi prema smjernicama Europske unije na razvojnoj strategiji do 2020. godine. Župan je istaknuo kako je ovaj kraj bio primjer nekim hrvatskim sredinama. Ja mislim da smo prvi bili koji smo osnovali zakladu sveučilišta u Rijeci. Jedini još uvijek. Gdje je županija i sastavnica i član i rekao bi pojedinačno čak i najveći podupiratelj, rekao bi, u tom proračunskom smislu. Sveučilište slavi 40 godina rada, a 380 godina razvoja visokog obrazovanja. Našim priključivanjem Europskoj uniji da polako osvješćujemo da jedino što možemo pametno napraviti jeste uložiti u naše ljude, dati im dobro obrazovanje i priliku da rade svoj posao, da se nametnu i da osiguraju kvalitetan život. Jasno, svako u tim nekakvim strateškim okvirima pokušava identificirati svoje strateške prednosti, a moje mišljenje je i mišljenje mnogih ljudi na sveučilištu da upravo činjenica da smo u srcu Europe, kombinacija ovoga mediteranske i srednje europske kulture, a u stvari ako gledamo malo pažljivije, onda mjesto gdje su se sudarala tri europska subkontinenta, jedan romanski, drugi balkanski i ovaj gore germansko-protestantski, ajmo tako reći, Rijeka je bila to mjesto sudara. I kao takva ima sve prednosti da postane baza međunarodnog učenja, stvaranja i inoviranja. Nova vremena donijela su i nove potrebe što od sveučilišta i županije zahtjeva fleksibilnost i nužnu transformaciju. Tu mi vidimo svoju odgovornost i svoju zadaću i jasno da tu vidimo županiju, grad Rijeku, a onda i ove ostale gradove i županije u našem okruženju kao ključne partnere, ne samo nalaženje na zajedničkom poslu i rješavanju naših svakodnevnih obaveza, nego, ja bih rekao, partnere u promišljanju i preuzimanju odgovornosti. Dakle, tako mi vidimo naše sveučilište, tako mi vodimo strateške rasprave sada kako ćemo se razvijati, tako se nastavimo ponašati, naravno, u okruženju, u okvirima koje imamo na raspolaganju. Ima niz projekata koji idu u tom smjeru, prema tome prvi projekt koji nekako je najvidljiviji i najlogičniji je da kroz stavljanje svih glava na kup želimo stvoriti jednu drukčiju institucijsku kulturu, onda drukčiju organizaciju, a onda naravno tu kulturu pretočiti u zajednicu. I iza toga u biti i leži osnovna ideja sveučilišnog kampusa, dakle stvaranje jedne snažne jezgre koja producira znanje i koja naravno i omogućuje učenje svim građanima. Projekti postoje, ideje postoje, a temelj svega mora biti samoodrživost. Proces transformacije je u tijeku. Ono što može pomoći jest više političke volje i investicija kako bi se ubrzao. Opatija dan grada obilježava 25. srpnja, no program događanja već počinje ovog petka sa promocijom opatijske fotomonografije u Vili Anđolini, a povodom 170 godina organiziranog turizma. Ipak središnji događaj je u nedjelju. Nakon 47 godina najava, iščekivanja, odlaganja, možemo reći, sportska dvorana, multifunkcionalna, je tu. Ispunili smo dugogodišnji san svih opatijskih sportaša, ali to je jedan rođendanski poklon, najljepši koji smo mogli napraviti svim građanima grada Opatije
i mislim da će se po tome i pamtiti 2013. godina. Nakon otvorenja u 18 sati, u 21 sat na ljetnoj pozornici održat će se peti hrvatski festival klapa i mandolina. Zanimljiva će biti 28. međunarodna likovna manifestacija Mandrač u Voloskom 27. i 28. srpnja, koja ovog puta nudi i posebnu nagradu. To je autorska izložba u umjetničkom paviljonu Jure Šporer, koju će dakle dobiti jedan umjetnik po izboru žirija tijekom 2014. godine. To je nešto što su autori doista željeli, jer je Jure Šporer jedan eminentan izložbeni prostor i mislim da je u redu da ga Opatija Voloskom i Mandraču ponudi na raspolaganje. I ovog puta su se organizirali sportaši u pet sportova: rukomet, ljetna olimpijada, atletika, summer fight night i regata Homo Sibordižat. Ta regata je startala kao regata zvijezda, međutim i dalje mi imamo slavne osobe koje će nam se priključiti, poznate osobe. Tako da je ministrica graditeljstva i prostornog uređenja već gospođa Ana Mrak-Taritaš potvrdila svoj dolazak. Tu ima još jedan ministar, ali neću ga najaviti iz razloga tog što još nije potvrdio svoj dolazak. Tu je normalno i gradonačelnik, onda imamo i načelnika općine Matulji, gospodina Marija Čikovića. Biće tu još poznatih imena iz svijeta glazbe i sporta, a sve će biti zaokruženo svečanom sjednicom grada u utorak u 18 sati, gdje će nastupiti Ana Rucner. Kristijan Santaleza, direktor upravljanja i održavanja u Bina Istri, istaknuo je kako donacija nije slučajno došla u ruke Pulsovog Down sindrom centra. Naime, ona, prema njegovim riječima, predstavlja nastavak prijateljstva između Bina Istre i Down sindrom centra, koje je započelo krajem prošle godine organizacijom druženja i darivanja korisnika povodom božićnih blagdana. Iz razgovora s predstavnicima centra dodaje proizašlo je da je njihov najveći problem mobilnost, te je stoga odluka pala na nabavku ovog vozila. Ono što je zanimljivo je da smo kandidirali ovaj projekt zakladi Terre Pluriel u sklopu francuske građevinske tvrtke Bouygues, koji je i naš dioničar, prepoznao ozbiljnost ovog centra i podržao također ovaj projekat, tako da i on sudjelovao u financiranju. Branka Butorac, ravnateljica Down sindrom centra, istaknula je kako je za sve njih današnji dan posebno značajan i veseo, budući da je centar konačno postao mobilan. Sve svoje vještine moći ćemo zaista iskoristiti, pokazati, uključiti se, razviti se. Izuzetno vrijedna donacija koja potiče i promiče kvalitetu života osoba sa sindromom Down i njihovih obitelji. Mi smo konačno mobilni, to je velika stvar. Kombi će djeci omogućiti odlaske na izlete, radionice socijalnog uključivanja u Hrvatskoj i van njezinih granica, te mnoge druge aktivnosti. U današnjoj proslavi korisnicima centra pridružile su se i polaznice međunarodnog volonterskog kampa izviđača iz Belgije, koji se integrirano održava u Down sindrom centru tijekom cijelog ovog mjeseca, i to već četvrtu godinu zaredom. Ovo je grupa koja je imala na neki način privilegiju izravno se uključiti u jednu globalnu integraciju, jer ovo je sad trenutno globalna integracija. Ima nas iz Istre, ima nas iz Hrvatske, ima nas iz Belgije, donatori su iz Hrvatske i Francuske. Ovo je danas Europa u malom u Puli. Here what we do is in the morning we are separated in different groups. Ono što radimo ovdje, radimo po dijeljenju grupe. Ujutro idemo na more na plivanje, popodne se vraćamo u centar gdje organiziramo razne kreativne radionice. Djecu učimo razne belgijske igre i pjesme, a njima se to uistinu sviđa. Painting on rocks and stuff like that, and we try to teach them some songs or some games we have in Belgium, and they really like it. Svečanoj primopredaji bio je prisutan i istarski župan Walter Flego, koji je predstavnicima Bina Istre zahvalio na ovoj hvalevrijednoj donaciji, koja dokazuje socijalnu osjetljivost ove francuske tvrtke. Pritom valja napomenuti kako Bina Istra ujedno zapošljava i osobe s invaliditetom. I to nije jednostavno, to je projekat koji će trajati, ali evo sada brojimo kod naših zaposlenika 6 osoba s invaliditetom i nastojat ćemo još povećati taj broj, to jest omogućiti toj populaciji isto tako prilagođeno radno mjesto. Osim Down sindrom centru, Bina Istra je u sklopu programa održivog razvoja podržala i rad humanitarne udruge Oaza, koje brine o djeci bez adekvatne roditeljske skrbi, a nastavljena je i suradnja sa Sigurnom kućom Istra.
U rodnome mjestu Mate Balote održana je još jedna zanimljiva gastromanifestacija. No ovaj put zvijezde fešte nisu bili sastojci nego lonci. U njima su se pripremale maneštre i kapuz. Peti rakljanski lonac organizirali su kulturno-umjetničko društvo Mate Balota, Rakalj i DVD općine Marčana. Prije 5 godina došla nam je ideja da bi trebalo taj lonac nekako vratiti tamo gdje nikad bija. Znamo da je taj lonac nekad prehranjivao puno obitelji, stvari sve obitelji u našem mjestu, jer Rakalj bija upravo poznat po tome, po lončarstvu, po rakljanskim loncima. Mate Balota je opisao i taj rakljanski lonac pjesmom Miru na miru za viru, lonci žene lonci. Bruno Krajcar je prije jedno 5-6 godina oglazbio stihove Mate Balote i onda došla je ideja da krenemo sa tom manifestacijom. Sudionici su tako pripremali istarsku maneštru i kapuz na starinskim ložištima na drva u ovim tradicionalnim rakljanskim loncima. Materijal se vadi sirovina u prirodi u okolici Raklja, solenjak i glina. Glina mora biti iz kamenoloma, znači ne smije biti u primjesi sa zemljom. Nakon vađenja solenjaka, solenjak se usitnjava da bude otprilike kao brašno. Glina se nakon vađenja suši. Prije one fine obrade, tako kaže, znači prije izrade oblika glina se onda ponovo moći nakon sušenja. Miješa se otprilike u smjesi pola i pola sa solenjakom. To se na janječoj koži sa stopalom tiska i tako se vrši to miješanje. Nakon toga se u rukama rade valjci ili makaruni, kako smo ih mi u Raklju zvali, i oblik se radi zida, znači on se zida, on se ne izvlači kao kod ostalih keramičkih proizvoda, nego baš se zida kao valjak na valjak. On bude toliko, ima svojstvo da sam stoji, i onda se sa nožićem i krpicama to gladi, stavljaju se uši, to je otprilike ta procedura. U sklopu fešte na prodajnim su štandovima prezentirani i autohtoni istarski suveniri, stari zanati, nakit, vina te domaća hrana. A za zabavu su bili zaduženi sastav Night Express i klapa Sveti Florijan. Blagi sjeveroistočnjak koji će puhati veći dio četvrtka, a potom prijeći u slabašno jugo, i dalje će držati vedro vrijeme, ali i hladiti more. Prostrana anticiklona koja se proteže od Azora sve do Ukrajine i dalje održava vrlo lijepo i stabilno vrijeme u našim krajevima. Mada će popodnevno slabo jugo donijeti nešto vlažniji zrak, rezultat će biti samo lagana izmaglica koja se neće razviti u ozbiljniju naoblaku. Dakle, u četvrtak sunčano s vrlo visokim temperaturama koje će prelaziti 30 stupnjeva Celzijusa. UV indeks vrlo visok, koristite zaštitna sredstva i ne izlažite se previše suncu u periodu od 11 do 16 sati. U petak bez bitnih promjena vremena, tek možda malo više izmaglice na nebu, ali jednako vruće i suho vrijeme s prijepodnevnim temperaturama koje će se približiti poslijepodnevnim na svega 2-3 stupnja razlike. Kako se i tijekom vikenda najavljuje lijepo i suho vrijeme, to će mnogi već petak popodne iskoristiti za odlazak za vikend odredišta. Pazite na cestama, vrućina, kolone i nervoza mogu uzrokovati nepažnju i tragične posljedice. Cijeli naredni tjedan, dakle računajući i vikend pred nama, očekuje nas sunčano vrijeme s tek djelomičnom i povremenom naoblakom, s malo vjetra iz istočnih ili jugozapadnih kvadranata. Temperature za vikend i iznad 31 stupanj Celzijusa, kroz tjedan tek nešto niže, najniže temperature oko 18 stupnjeva. Narednih 10 dana su dakle kao stvoreni za boravak u prirodi, uz more ili u planinama, tko je na godišnjem odmoru može profitirati.